prijatelj ramazanskog programa Garden Centar. Sve za vaš vrt. Ja sam Sadika Mujić, članica Kulturno-umjetničkog društva Puračić. Dobrodošli televiziju Tata Brada, ramazanska sofra. Danas ću da vam pravim pekmezni kolač. U pekmezni kolač idu jaja, pekmez, jogurt, šećer, brašno, ulje i prašak za pecivo. Prvo ćemo da jaja mutimo malo. Po mogućnosti domaća jaja budi bolje. Ako nema, može šta ima. Malo ih samo umutiti. Sad ćemo da dodamo šećer. Ide 6 šolja ovih malih šećera. Sad ćemo da umutimo šećer i jaja malo. Ovo jelo se često pravi ovdje u Puračiću, pravimo ga u kulturno-umjetničkom društvu. Vrlo je lagano za napraviti, nije teško, nije zahmetno. Ovo je jelo tradicionalno, pravilo se uvijek prije s pekmezom, dok nije bilo ovi moderno doba nije došlo. Pekmez se koristio. Ovo je stari način pravljenja kolača, prije se pravilo, nije se stavljao prašak za pecivo, nego soda bikarbona. Ja ću ovaj put da stavim prašak za pecivo. Ima više načina pravljenja. Može bez jaja se praviti, samo sa jogurtom i s ovim pekmezom. Sad ćemo da dodamo 2 šolje ulja. Ovo ćemo opet izmiješamo. Kad se šećer stavi u jaja, treba šećeru više malo da se rastopi, malo više miješati, a sve ovo ostalo malo samo da se sjedini. Sad ćemo dodati jogurt. Ide čaša malo veća jogurta, ovo čajno. Dok za ovi sastojke ide malo ovo za kafu. Dodali smo jogurt, sad ćemo opet malo promijestiti. Jednostavno je, brz je za napraviti, brž je i za ispeći, pol sata se peći na 180. Sad dodajemo pekmez. Pekmez je domaći, pravljeni od jabuka, ovu sam donijela iz svog sela, pravi je pekmez. Tučen u stupi, pečen u kazanu, ko prije što se radilo. Pekmez je iz mog sela, selo se zove Lehoviće, u Srebranici. Tu sam rođena, tu idem godišnje po nekoliko puta, imam tam komšiluk, vratio se i on tu mene pokloni kad ja odim, on to pravi svake godine sebe. Sad ćemo da dodamo 8 šolja brašna. Ovo je malija. Dodat ćemo sad na brašno prašak za pecivo, njega ćemo malo da prosijemo, da ne ostanu grudvice. Sad ćemo ovo da sjedinimo. Smjesa ne treba biti ni pregusta, ni prerijetka. Treba da bude srednje gušćoći da bude razabrana. Kad se stavi više brašna, onda bude gusto, bude tvrđo, ne bude tu. Treba li nam dosta vremena za pripremu? Pa ne treba, možda 15 minuta za pripremu. I onda pol sata peče na 180 stepeni. Ne treba puno za pripremu, vrlo je lako i brzo pripremiti. Kad neko iznenada dođe na brzake, možeš da se kafa popije, koloj se može umutiti i ispeći. Može se i vruć jesti, čim se izvadi iz reni može se jesti. Smjesa je gotova za peć. Sad ću tepsiju u rerne da zagrijem sa uljem i onda ću smjesu da istresim da se ne bi zaprijolno za tepsiju, lakše i posle sjeći i vaditi kad bude pečena. Tepsija je 32 broj. Može 30, može 32. Ipak je slatko, može biti za 10 osoba, možda i po 3 komoda. Zavisi sad koliko se isjeći. Malo je ona slađa, pekmez je ipak u pitanju. Tepsiju smo pouljili, sad ćemo i zagrijati. Istrijeti smjesu i peče. Ulje sam zagrijala, tepsiju s uljem sam zagrijala, sad ću istrijeti smjesu. Onda ću staviti da se peči pol sata na 180 stepeni. Odavno pravim ovu pitu, prije sam je pravila dok smo živjeli na selu. Nije se koristio šećer, nije se koristila ni jaja, samo nije ni jogurt bio, kiselo u mlijeko i pekmez, brašno i soda bikarbona. Sad se malo dodaje, isto u vikoloj se mora sad ovu modernije malo dodati, čaša oraha po želji ko voli. Ja ovaj put nisam tu koristila. Ovu pitu pravim odmah lijenogu. Rano sam počela praviti jela, ja mislim prvu hljeb domaći da sam pravila, da nije se prije nikad kupovalo. Nekad kad bude vašer, podu rotelj na vašer, ono jednom godišnje pa donesu doma bijelog hljeba iz pekari djece da probaju. Sve se pravi domaći hljeb i jeo. I danas danice pravim domaći hljeb, pošto mi sin voli više domaći hljeb, ne kupovni. Većinom pravim nam hljeb. Kupim nekad ono kad se mora, kad se nema vremena napraviti, ali većinom pravim. Pravim i ovu pitu, voli, imam unuke, one voli ovu pekmeznu pitu, tako da sin ne voli, on je nikad ni probao, možda bi volio, ali neće da probao. A unuke voli i njima pravim. Pita je spremna, sad ćemo je zapeći, sad ćemo je odnijeti da pečimo. Moj kolač je gotov. Pekla sam ga u rerne na 180 stepeni pola sata. Može se služiti vruć, može hladan. Malo je lakše, bolje kad se ohladi, lakše se reži. Sad ćemo da ga izrežimo. Sad ko voli na kocke, neko sitnije, neko krupnije. Ovaj koloj se može praviti u svako doba, i ljeti i zimi, pošto pekmez se na jesen pravi i bude i svu zimu, ali on može i ljeti stajati i može godinama stajati što se pekmeza tiče, neće se pokvariti, tako da se može uvijek praviti. Lagan je, nije težak ni za jesti. Malo je on još uvijek vruć, pa neće baš će se raspadati kad se vadi. Ali kad se ohladi, onda se lakše izvadi. Uz ovaj kolač može kafa, može čaj. Ja mislim da je bolje čak čaj, ne kafu. A može oba dvoje. Šta ko voli. Dragi gledalci, moj kolač je gotov, spreman za jesti. Nadam se da ćete iskoristiti ovaj moj recept. da će se širiti dalje, da će ostati. Recept sam naučila od svoje majke, tako sad prenosim na čerku, na unuke, da se ne bi zaboravilo, da se tradicija očuva. Dragi gledalci, nadam se da ćete koristiti ovaj moj recept i da ćete uživati. Prijatno. Prijatelj ramazanskog programa Garden Centar. Sve za vaš vrt.